pomerite organizacije da uzme riječ. Dragi prijatelji, dragi šaksti, evo nas treći dan sa šahom ovdje u Banja Luci. Juče znate da je održano kup, prekjučer kup, juče prvenstvo i liga. Danas pojedinačno šahovsko prvenstvo po ubrzanome tempu, znači drugo šahovsko prvenstvo koje se održava danas u Banja Luci. I ovom prilikom otvaram ovo šahovsko prvenstvo pojedinačno invalida Republike Srpske, da možemo da počnemo, a nadam se da ćemo također do godine u istom ovome i sastavu, vjerojatno sa proširenim ekipama, održati sve u Bileći, pa Sarajevo, i tako da smo se mi u Šahovskom savezu invalida Republike Srpske dogovorili da obiđemo sve naše krajeve i da vršimo promociju šaha što se tiče nas invalida, da vidi, da ovi ostali vide da invalidi mogu ravnopravno se nose rame uz rame sa onim zdravim koji igraju šah. Prema tome, sada dava riječ gospodinu sudiji da počne ovo šahovsko prvenstvo. Hvala. Hvala. Ja ću vas upoznati kratko sa turnirskim pravilnikom prvenstva. Šta vas treba da interesuje? Turnir se igra po švajcarskom sistemu, FIDE varijanta 9 kola, 5 minuta po igraču za cijelu partiju s primjenom FIDE pravila za brzopotezni šah. Novčane nagrade su: prva nagrada 100 maraka, druga 70, treća 50, specijalne i najbolje plasirana nenagrađena žena 20 maraka i omladinac do 20 godina 20 maraka. Kotizacija 5 maraka po igraču. Korištenje mobilnog telefona, ostalih aparata za komunikaciju i bilo koje elektronske naprave za vrijeme igre je zabranjeno, u protivnom igrač gubi partiju. Također i pušenje u prostoru za igru nije dozvoljeno. Pobjednik turnira će dobiti pehar. Kriterij za određivanje plasmana su broj poena, Buholz, progres, veći broj pobjeda i žreb. Direktor turnira gospodin Miladin Simić, predsjednik Šahovskog saveza invalida Republike Srpske. A sudije smo Šipka, Nemanja i ja. Na odluku sudije nemate pravo žalbe, to znate. Ja želim svima dobro uspjeha u igri i dobru saradnju. Sad ćemo parove. Evo odavde krećemo prvi sto samo tamo. Imaš pravo i odobreno. Znači, idemo prvi sto, kao ste rekli, tamo Rogić i zbog svjetla i zbog njegovog šaha i tako dalje. Idemo Jakovljević, Rapovac. Ovdje. Možda brže se da možete. Možete li manje kola? Možda će brže. Nema organizatora. Vježbamo 17 kola, ljudi. 9 kola. Ali 9 kola najviše. Vježbamo. Može još jedan to ispravati. A ne, daj 7, onda je gotovo. 9, idi bo. Brže, bo. 9, Jakovic. 9, 3, 4.